Usred žestokih udara kriptobolševičkog COVID-19 vírusa donose se nové epidemiološke mjere za zaštitu hrvatskog pučanstva od hrvatskog pučanstva. Ko tvrdi da se radi o gripi ili običnoj prehladi, bit će prisilno zaražen, prisilno liječen i dobrovoljno streljan. Ko konzumira pekarski proizvod iza 22 sata, biti će streljan. Peradodršci koji uđu u kokošinjac bez maske, biti će bačeni lavovima, a potom će lavovi biti streljani. Građani koji se odbiju cijepiti, biti će streljani, a zatim cijepljeni i ponovno streljani. Dođe li do zaraze poglavnika Plenkovića, odgovoran je narod koji će biti streljan. Svaki građanin kojem nedostaje respirator, biti će streljan. Tko širi paniku na javnom mjestu ili u svoja četiri zida, ali u prisutstvu više od tri osobe, biti će izgnan iz države. A onda u izgnanstvu streljan. Tko nosi masku ispod nosa, ima je priliku popraviti, a zatim će biti streljan. Ko ne drži fizičku distancu, sa fizičke distance biti će streljan. Građane koji trebaju liječničku pomoć, a nisu zaraženi, čeka trosatno smrzavanje u redu, a potom će biti streljani. Ako se na posljednjem ispraćaju streljanoga pojavi 26. osoba, svim uzvanicima to će biti posljednji ispraćaj, nakon kojeg će biti streljani. Bez obzira na posjete i slučaje zaraze, svi štićenici domova za starije biti će streljani. Tko namjerno zarazi drugoga, biti će namjerno streljan, a zaraženi slučajno streljan. Tko radi od kuće i zakasni na posao, biti će streljan. Tko kritizira mjere glavnog stana stožera za civilnu zaštitu, platit će kaznu od 150 eura i biti će streljan. Građani koji izdišu više od pola litre zraka pri jednom izdahu, biti će poslani na prisilan rad, a po završetku pandemije streljani. Građanima koji završe u samoizolaciji, omogućit će se mjera samostrijeljanja. Ako građanin priprijeti sugrađanu strijeljanjem, obojica će biti strijeljani. Bez panike, svi strijeljani dobit će masku i sredstvo za dezinfekciju ruku prije strijeljanja. Neka nam slobodna od mrskog virusa živi naša neovisna hrvatska država. Proglas potpisuje ministar konačnog rješenja migrantskog pitanja Davor Dido Božinović u svoj moto. Navik on živi, ki je streljan pošteno.